Dobar dan, poštovanje, pozdrav svima. Žao nam je što nema malo više medija, ali koje ima, mi ćemo njima ispričati to što imamo. Evo, već 10 dana obilazimo cijelu izbornu jedinicu i moram reći da sam malo razočaran svima, svim strankama u Hrvatskoj su puna usta hrvatskih branitelja, svako se kune u hrvatske branitelje i svako spominje hrvatske branitelje. Međutim, obišli smo cijelu izbornu jedinicu, mislim da smo mi jedini koji smo stali kod svakog spomenika palim braniteljima i zapalili svijeću. Nisam primijetio da je iko drugi to radio, ali dobro, naša je dužnost to da napravimo, mi ne možemo proći pored nekakvog spomenika da ne stanemo pored njega. Nažalost, bili smo neki dan u Dubravi, ima spomenik 97 ljudi, iako kaže da ima još ljudi koji nisu upisani na taj spomenik je poginulo, nitko taj spomenik ne održava. Znači, palo je to sve na teret nekakvoj, ja bih rekao, udruzi koja će se baviti time, međutim, niti oni imaju sredstva, niti oni mogu kvalitetno održavati taj spomenik. Sad smo došli ovdje na ovaj drugi spomenik, znači i ovdje su imena od 47 ljudi odavdje, dečki koji su iz Sesveta, koji su poginuli. Ja bih rekao da nepoznati spomenik se nalazi u nepoznatom parku. Evo imamo tu gospođu iz udruge, ona hrvatska žena, oni održavaju taj spomenik, niko ne dođe i pokupi te lampaše koji su dogorjeli i te vijence koji se osuše, znači to radi udruga, niko drugi se time ne zanima i niko ne želi time da ima posla sa time. 20 godina već pokušavaju nekako dati ime ovome parku, međutim sve vlasti koje dođu ovdje, a imamo razne vlasti koje su do sada bile u gradu Zagrebu, niti jedna ne želi da nazove ovaj park parkom hrvatskih branitelja ili parkom branitelja Sesveta ili kako god već, međutim da to dobije nekakvo ime. Ovako kad trebaš nekom pojasniti, uvijek kažeš na raskrižju tamo i tamo te i te ulice, jer ne možeš reći gdje se spomenik nalazi kad nema svoju adresu. Međutim, najžalosnije u cijeloj toj priči, jučer smo bili u Donji Mosti, znači tamo je se dogodio jedan strahovit zločin, znači ubijenio 28 ljudi, ubijeno 41. godine. Niko o tome niti priča, niti govori. Hrvatska se odnosi prema svim hrvatskim žrtvama kao da su to neki drugi. Znači, niti nas zanimaju žrtve nakon Drugog svjetskog rata, hrvatske žrtve, a niti nas zanimaju žrtve iz Domovinskog rata koji je bio ne tako davno, prije 33 godine. Pa to je samo poruka ovim mladima koji danas žive, danas sutra ako dođe ponovo do nečega i ti ljudi mladi izginu, da ni njih se niko neće sjećati osim njihovih obitelji. Tako da mi je žalosno sve to što moram govoriti, međutim mora neko to reći. Moramo se zahvaliti tim ljudima, trebali bi imati pijetet prema tim žrtvama koje su dale živote da mi živimo u slobodnoj Hrvatskoj i trebamo svakodnevno razgovarati i govoriti o tim ljudima. Međutim, mi danas u Zagrebu imamo vlast koja će više govoriti o Jugoslavenskoj narodnoj armiji, kojem je draža Jugoslavenska narodna armija nego hrvatski branitelji, i zbog toga smo mi ovdje, ima nas dosta hrvatskih branitelja na ovoj listi i mi moramo iznositi te probleme i govoriti da to nije u redu. Hrvatska mora se brinuti o tome, a mi ćemo se potruditi ako budemo mogli svaki dan da o tome govorimo, da neke stvari se nikada ne zaborave i da mladi znaju što je se događalo, ne zbog toga da govorimo da nekoga mrzimo, nego jednostavno da upozorimo na sve stvari koje su se tada događale da se ne bi ponovile ponovo u nekoj skorijoj budućnosti.